Jasno postavljena pravila i radna etika, osjećaj timskog duha i komunikacijske vještine koje sam stekao radom u Admiralu pomažu mi i u drugim segmentima života. Raditi u Admiralu je dinamično i izazovno. Kako sam komunikativna i volim raditi s ljudima, ovaj posao za mene predstavlja iznimno zadovoljstvo. Kao voditelj kluba u svom timu nastojim stvoriti kulturu zajedništva. Međusobno povjerenje i poštivanje je vrlo važno kako bi svaki pojedinac uživao u svojim radnim zadacima. Svoj put u Admiralu započela sam u Automat klubu, gdje sam naučila rad s ljudima, rad s novcem te ugostiteljstvo, a danas radimo računovodstvo. Obzirom da sam i sam započeo karijeru kao operater, najbolje razumijem ljude koje vodim. A što se tiče timskog rada, ono ne postoji samo na papiru, ono se doista i živi. Ja kao regionalni voditelj trudim se stvoriti radnu kulturu koja će omogućiti da tvrtka i dalje raste, a moj tim svakodnevno napreduje. I ne zaboravite, Admiral uvijek daje više.